prostora da i male tvrtke kao što Lukina, rekao bih, udomimo ovdje u tehnološkom parku, što je bit svega. Ja sam Luka Šiprak, vlasnik sam obrta za grafički dizajn i promidžbu Plamgraf. Naime, odlučio sam se ostati u Bjelovaru i otvoriti svoj obrt iz razloga što mi Bjelovar zajedno sa tehnološkim parkom nudi povoljne uvjete za razvoj svog poduzetničkog pothvata. Naime, mi se bavimo grafičkim dizajnom i digitalnim marketingom, radimo za poduzeća vizualne identitete, bavimo se Google oglašavanjem, oglašavanjem na društvenim mrežama, a razvili smo i prvu hrvatsku aplikaciju za online cjenike koja je aktivna diljem Hrvatske. Uskoro ćemo otvarati 4 radne pozicije, tako da se nadamo da će biti i još puno kandidata iz Bjelovara, a možda i van grada. Koliko se sad zaposlenih? Trenutno sam samo ja. I započelo sa 4? Tako. Koliko vam je dugo trebalo da razvijete ovu aplikaciju, kako ste došli? Pa aplikacija se razvija u jeku pandemije, prošle godine u 5. mjesecu. Zapravo sama ideja mi se stvorila s obzirom da su mjere onemogućavale držanje cjenika na stolima ugostiteljskih objekata. U pravilu sami razvoj sam razvio partnerstvo sa jednom tvrtkom Hive Tech, dapače kolega iz Bjelovara, trenutno je sjedište tvrtke u Zagrebu, ali planira možda također otvarati ured u Bjelovaru. Samu aplikaciju smo razvili u roku od 3 do 4 tjedna, dapače radilo je 30 ljudi na samom razvoju, ali evo, hvala Bogu, godinu dana nakon širimo samo tržište i vjerujemo kako će još mnogi ugostiteljski objekti prepoznati sami rad aplikacije. Molim, hvala.